Prošla zima, snjegovi se tope, dođi pope, ljubimo ti stope. Rajs, rajs, bude. Za vlog zabudao, evo. Da. Nisam snimio zvuk nikako. Kako je vila, Bog ti to u zrak leti. Oblake. A daj, što je ovo? Evo, učimo geografiju. Da. Gdje nam je Brazil? Evo ga ovdje. Gdje je Alžir? Evo ga ovdje. To, pobjedili smo. Prvo sva, gdje je Hrvatska? Gdje je Srbija? Evo je. Gdje je Hrvatska? Srbija, evo je tu. Čekaj, evo, evo Srbija. To, najmanje. Ma da. SFRJ piše. SFRJ. Jugoslavije, to ti je... Tu je stara karta. A šta će? Vidite, tu smo u srcu. Aha.